Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim Džejhan je najavio. Ja više nisam stari ja. Čuveni glumac Halil Ibrahim Džejhan, čije se ime u posljednje vrijeme često pojavljuje na dnevnom redu, prekinuo je šutnju, iznenadio obožavatelje objavu. Nisam istikao prije. Poznati glumac najavio da je prošao kroz do sada nepoznat proces promjeni i da je sada okrenuo novu stranicu u svom životu. U svojoj izjavi na svojim profilima na društvenim mrežama Halil Ibrahim Džejhan je rekao: "Svako ko me poznaje neko vrijeme zna kakav sam bio, međutim, posljednjih mjeseci doživio sam značajnu promjenu u svom unutrašnjem svijetu. I ja sam viši i nisam isti kao što sam bio prije." Navodeći da je doživio ličnu i profesionalnu transformaciju, naveo je. Glumac je naveo da je ovaj proces pozitivno utjecao i na njega i na njegovu karijeru, rekavši: "Odlučio sam da se fokusiram na dublje i značajnije projekte u svom radu. Potrudio sam se za svoj lični razvoj i dodao novu perspektivu u svom životu. Mislim da sada imam pozitivan utjecaj i na svoju glumačku karijeru i na svoj lični život. Ja sam na sasvim drugoj tački", rekao je. Slavni glumac je podijelio činjenice iza imidža starog mene i objasnio detaljno faktore koji su pokrenuli ovaj proces transformacije. Dijelići svoje unutrašnje otkrića i izazove, otkrio je svojim obožavateljima istinu iz ove promjene, osvrčući se na svoje buduće planove u svojoj izjavi. Halil Ibrahim Džejhan je rekao: "Pošto više nisam stariji, sam otvoreni za nove projekte i mogućnosti. Jedva čekam da se prihvatim uzbudljivog posla sa potpuno novom energijom. Ovdje sam da podijelim dublje i značajnije priče s vama." Iako je ova izjava iznenadila obožavatelje slavnog glumca, ostavila je utisak da ulazi u novu eru. Predstojeći projekti Halila Ibrahima Džejhana i lični razvoj će se i dalje željno iščekivati na dnevnom redu. Ne znam kako će ova promjena utjecati na njegov život, ali mislim da se najveća promjena u Halilovom životu dogodila nakon što je napustio silu. Da li se slažete sa mnom? Podijelite svoje mišljenje sa mnom u komentarima. Veliki pozdrav!